Ovo je jedan. Voliš pikantni? Jel. Ovo je pikantni jedan? Ovo je pikantni jedan. Malo ljudi. Negativne energije na vas. Neće biti puno malo, ali jako vrijedno. To su vam CBD kapi, 10 postotne koje stavljate samo 3 kapi u toku dana pod jezik. Nemate, niste vi tjelesno bolesni, ali će vas smiriti i opustiti da ćete biti onako prema njima ravnodušni. Imate puno energije. Šta za ženu? Za ženu ćemo dati nešto drugo. A ovo će i za vas. Ne, za ženu ćemo dati masažno ulje da ga masira, da ga ne masiraju oni drugi, nego da ga masira njegova vlastita supruga. Za nju masažno ulje, jedan serum. Znate kako završeno, tako da bom ja nju. Tako je, tako, uzajemno. Znate kako je najljepša masaža u zemlji? Naši gospodin Jandroković, vama CBD kapu. Svako jutro ili na večer, 3 kapi pod jezik. Samo je bitno, puno sada ne pijete ništa tekuće. Vjerujte mi, vidite što je puno energije, snage. Znači nije smirenje, nego ide da je... Ma to je za sve dobro. To je na bazi ovoj konoplje. To je sve konoplje. Mi inače smo nabili od konoplje više od 30 proizvoda. 34, evo konkretno. Oni će sad biti svježi na nekoj konferenciji na konoplju. Stavljat će prezentirati naše proizvode. Ali evo, moramo svi istav diplomaciju međunarodnih odnosa. Ali evo, ne znaš od diplomaciju, nego evo, vratno se nam pogledu. Evo, tata mi je imao karcinom prije 8 godina, kad sam gledala... Pojmovi i jesu li hrvatski proizvodi, po vašem mišljenju, suhomesnati i prepoznati u Europi? Dojmovi su sjajni, obišao sam sad dio sajma i zaista su proizvodi ukusni. Čini mi se da su proizvođači bili zadovoljni, zahvalni i općini Sveti Petru u Šumi i našem načelniku Bratuliću.
ističu tu dobru sinergiju koja postoji između države, između općine i njih kao proizvođača, posebno onih iz ovoga dijela, Hrvatske, odnosno Istre. Dobro prodaju svoje proizvode i u maloprodajnim lancima i u hotelima, tako da čini mi se da je ovo jedna jako lijepa poruka za sve koji se bave privatnim poduzetništvom, da se može, da treba koristiti prilike koje im daje Europska unija, da treba naravno poticati lokalne vlasti, da budu partneri privatnom biznisu i ovo je jako dobar primjer kako se može učiniti. Govorim evo unazad već 5 dana svaki dan, pa neću sad ponavljati isto, svi jako dobro znate kakav je stav vlade, kakav je stav HDZ-a, kakav je osnovni stav, to vam možete provjeriti. Danas sam ovdje s kobasicom u Europsku uniju i to mi je važno jer je ono što govorim vama već ovdje provjeriti. Tirani jedni na druge, da bilo kakvi prijepori ne bi bili korisni niti slovenskoj strani, niti hrvatskoj strani i zato se nadam da neće biti uvjetovanja nekakvih teških riječi, nego da ćemo nastaviti duhu dobrosusjedstva, prijateljstva, vodeći računa o zajedničkim interesima. Još jednom ću ponoviti, teško je vrijeme, treba imati prijatelje, saveznike, partnere, a ne otvarati teme koje nas dijele. Hvala vam.